Mikrofonom Splitu. Glazbene vijesti. Idemo u Split, dakle, u Čakovcu smo bili, a u Splitu nas očekuje Ivana. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Za danas smo vam izdvojili lijepe vijesti iz sporta. Split ima nove zlatne olimpijce. Mario Bašić, Pero Jukić i Oliver Lušić članovi su rukometne reprezentacije gluhih koji su na 21. ljetnim olimpijskim igrama za gluhe na Tajvanu osvojili zlatnu medalju. Oni su inače članovi rukometnog kluba Krilnik iz Splita. Stoga dobro jutro želim mojim gostima, Mariju Bašiću, dobro jutro. Dobro jutro vama. Predsjedniku kluba, gospodinu Žuljeviću. Dobro jutro. Evo, prije našeg razgovora pogledajmo uvodnu priču. Ovo je samo dio ekipe Hrvatske rukometne reprezentacije gluhih koja je u finalu na Tajvanu pobijedila srpsku reprezentaciju te tako treći put za redom osvojila zlato. Mario, Pero i Oliver članovi su iz splitskog rukometnog kluba Krilnik. Imena su to koja treba upamtiti jer su najsportski grad na svijetu donijeli nove zlatne olimpijske medalje. Ovo ne mogu se objasniti riječima, to treba doživjeti, mislim da je to najljepši osjećaj na svijetu. To je bila moja velika želja, ja sam radio za poziv u reprezentaciju, eto, drago mi da sam dio tog zlata i eto, nadam se da ćemo još dugo, dugo godina biti na tom znači nivou koje smo do sad bili. Bila posebna iskustva. Osjećaj kad dobijete medalju, sav trud, sav trening, krv i znoj, sve to, i kad dobijete medalju u ruke, zbilja se isplati, da. A medalje zlatnog sjaja objesili su u svoj matični klub, jer kako tvrde, uz potporu ostatka ekipe iz Krilnika do zlata je bilo lakše doći. Istodobno su unijeli jedan dodatan pozitivni duh u ekipu, vidi se od kad su se njih trojica vratila iz tog kineskog Tajpeha, da je ovoga jedna vedrija atmosfera, malo su bolje svi prionuli radu, tako da sve o svemu donijelo je dobro, jel? A kroz ovo smo znači postigli da danas sutra izbacimo reprezentativce i na koncu jedne vrsne studente gdje smo izbacili uzmo od 50 do 70 studenata koji su završili fakultet. Splitski Krilnik osnovan je prije 15 godina kao klub hrvatskih branitelja. Danas u svojim redovima imaju brojne mlade ljude, učenike, studente, koji bez obzira na skromne financijske uvjete dvoranskih sportova postižu odlične rezultate. Evo ga, vidjeli smo Mario, još jednom čestitke. Hvala lipa. Kako je bila atmosfera na Tajvanu? Atmosfera je bila odlična, naporno smo radili, znali smo što nas čeka i bili smo odlučni da ponovimo još jedan uspjeh, jel, za treće zlato. Nije bilo lako. Dogodio nam se jedan poraz iz kojih se trebalo uzdignuti i doći još jači u finalu. Uspjeli smo, kako bi vam to rekao, to na terenu je skroz druga priča. Pripremate se dugo, godinu dana i više. I sve vam se na kraju svodi na jednu utakmicu s kojoj morate dati sve od sebe. I eto, treće olimpijsko zlato, to je jedan veliki uspjeh biti. To bi vam rekao sad. Kako je zapravo uopće došlo do suradnje za poziv u reprezentaciju? Jeste se nadali tome? Nisam se nadao, to je jedna klasična priča na početku mog igranja. Imao sam nekakvih sitnih problema sa sucima koji nisu znali da neće zvižduk, jele, pa bi vam zvijete kartone, isključenja iz igre. Trener bi uvijek vika na njih, jele, vi, ja nećem, jele, vi. U tom priliku je neko od bivših igrača gluhe reprezentacije bio na tribinama i sazna za mene i tako to krenulo. Došlo do saveza gluhih, rukometnog i koji su vrlo brzo stupili kontakt sa mnom i ja sam se naravno odazvao njihovom pozivu i nisam pozvali ja jer sam upoznao puno dobrih ljudi, stekao puno prijatelja, obišao pola svijeta i evo ti uspjesi. Su tu ispred nas, medalje su dokaz da. Svakodnevno trenirate vi i vaša? Da, svakodnevno u rukometnom klubu Krilnik, svaki dan popodne tu. Tako, mislim, praktički cijeli život. Tako da, ste posvećeni tome. Planirate još igrati, jasno? Planiram još pokoj sezone odigrati, ako Bog da zdravlja. Uh-huh. Nakon toga teško je otići, cijeli život trenirate i vjerujem da će ostati u rukometu u bilo kojem obliku, pa makar kao trener. Uh-huh. Na takav način moći
svoje znanje, iskustva prenijeti mlađim sportašima. Jasno, na druge. Evo, gospodine Žuljević, recite mi iz Krilnika, evo troje reprezentativaca, imate do duše još jednog momka koji isto tako izniknuo, to je mladi Gojun, je li tako? Tako je. Evo, mi smo izuzetno ponosni da imamo iz naših redova tri ovakva divna čovjeka najprije, a onda izuzetna igrača. Između ostalih i tu je Jakov Gojun koji je potekao isto tako u Krilniku, član A reprezentacije. Evo, znamo da radite zapravo pod skromnim uvjetima, ali bez obzira na to, vrhunski su rezultati. Rezultati su izvanredni, što samo govori o tome kakva je struktura samog tima. Dakle, imamo izuzetne članove i uprave i igračke kadrove i trenerske kadrove. Znači, radi se najbolje što se može i rezultati su stigli. Iako, i sami ste rekli, izuzetno skromno. Samo mogu naglasiti 220.000 budžeta kluba godišnjeg koji pokriva i putovanja i sve one potrebe što se zahtijeva, ali nekako izlazimo na kraj s krajem. Između redaka možete pročitati da čak i mi sami financiramo neka putovanja. Evo, vjerujem da su nas gradski čelnici čuli, pa će se vjerojatno tokom dana vam se javiti. Ono što ste možda rekli zanimljivo je zapravo da osim što su vrhunski sportaši, ovi mladi ljudi su zapravo izvrsni ljudi. Tako je. To je svima na ponos, pogotovo nama u klubu, jer oni predstavljaju gdje god da idu po svijetu, a čuli ste da daleko putuju, da predstavljaju i ne samo sredinu iz koje potječu, nego i sebe i klub i tako. Odlično. Želim vam puno uspjeha i da se ova financijska situacija jasno malo popravi. Mario, puno uspjeha vama i vašim kolegama. A mi u nastavku govorimo o jednoj slikovnici. U Botaničkom vrtu osnovne škole Kaštela u Ostrog predstavljena je slikovnica biljke čiji su preci iznikli daleko, daleko.